Hrvatskoj, ono što vidimo da već duže vrijeme od 2018. naglašeno, postoje skupine u Hrvatskoj, konzervativne skupine koje zapravo žele ograničiti ženski izbor, pravo na izbor, ali ne samo to, nije danas samo stvar izbora ili prava na pobačaj, nego općenito ženskih prava. Mi vidimo da već neko vrijeme se jačaju narativi u Hrvatskoj, ali tako i u cijelom svijetu, koji stavljaju ženu u jednu drugu poziciju i naglašavaju muški autoritet. Da se sad iskidam.